bila sam nezaposlena kada sam uzela mjeru. Mjera je bila nešto što nam je davalo sigurnost financijsku, suprug radi, ali ja nisam imala stalan posao i to je bio problem. Nakon toga, znači kad sam uzela mjeru, imali smo četvrto dijete u obitelji i nakon toga se rodila još ona. Znači sve ukupno imamo 5 djece, 2 rođeno iz mjere. Ukidanje ove mjere za nas bi značilo doslovno da nas ostavljaju na rubu egzistencije. Imamo 2 djece koje su vrtićke dobi i za njih vrtić ne postoji jer jednostavno mjesta nema, a nakon ukidanja mjere će samo djeca iz mjere biti preko 6.000 koje će tražiti vrtić. Ako ja nemam gdje staviti tu djecu, baka servis, teta servis nemamo. Znači ja ne mogu ići raditi jer moram čuvati djecu doma, a ostajem znači na 1000 kuna. Znate što znači 1000 kuna i šta se može ili ne može s 1000 kuna. Doslovno ostajemo na rubu egzistencije, postajemo socijalni slučajevi. Iskreno ne znam kako ćemo dalje.